Napravimo ovakav jedan sastanak, pošto ovo je, da kažem, četvrti dan kako sam ja u dužnosti, napravimo vrlo preciznu situaciju u dobar presek stanja od stanja u tehničkom materijalu. Nije zaista isti položaj policajca koji na ulici i nekog službenika, administrativnog službenika u bilo kojoj drugoj državnoj instituciji. To naravno kada mora da se vodi računa kada se sve to donosi i kada o tome razgovara. I eto, želao sam pre svega da ne bih ja dužio, odnosno policijski službenik i svega ostalog što mislite da važno za ovaj naš sastanak. Kako želite, znači, ja nisam pravio neki raspored, kako želite.